Hej, dragi naši konjoljupci, dobrodošli u novu reportažu iz udruge Don Quixote. Danas nam je malo gužvovito na imanju, kao što možete vidjeti po svim ovim parkiranim automobilima. Nina slavi svoj 8. rođendan, a mi vam želimo pokazati i projekt na koji smo ponosni ove godine. Poučna staza lokalne flore i faune, koju je financiralo Ministarstvo obrazovanja i znanosti s 15.800 eura, i to u sklopu projekta Eko-društveni poduzetni učenici za svoju lokalnu zajednicu. Ali idemo prvo početi s pjesmom za Ninin rođendan. Naša poučna staza se nalazi tamo gore, na dijelu imanja uz šumu, ali kad smo već tu, dajte da vas upoznam sa svim stanovnicima Don Quixota. Krenut ćemo od najmanjih. Ovo su Blackie i Benny. Benny izgleda da nije baš danas dobro raspoložen. Mislim da još uvijek nije popio svoju kavu. Tu su i naše patuljaste koze, malo sramežljive, pa se skrivaju od kamere iza ograde. A ovdje unutra možete probati pogoditi. Znači, ovo je jedna od najinteligentnijih domaćih životinja uz pse i konje. Možda da pomogne malo i sa zvukom. Da, to je naša svinja Gita. A evo tu su i naše vrijedne volonterke koje pripremaju sedla za jahanje. Vidi kako nam je danas Feniks dobar i sladak. Idemo sada iz kupa do jahališta, jer naša poučna staza je tamo s druge strane. Evo ga, ovako izgleda naše jahalište. Ovdje se stvaraju nezaboravne uspomene na konju. I ovdje se svakodnevno odvijaju terapije pomoću konja za djecu s teškoćama u razvoju. Za naše najmanje jahače imamo i posebne male ljestve za lakše penjanje na konja. Upoznat ćemo vas i s našim konjima na kraju reportaže, ali sad moramo dalje. Sjećate se, znate da smo ovdje sa zadatkom da vidite napokon tu našu poučnu stazu. A, evo nas! Lijepo je vidjeti da su se crteži već počeli koristiti za učenje o životinjama i biljkama. Naša predsjednica udruge Marita će nam više ispričati o projektu. U projektu su nam sudjelovali učenici gimnazije Sesvete te učenici Centra za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj. Glavni cilj projekta bio je osvijestiti mlade o važnosti aktivnog građanstva. Što to znači biti aktivan građanin? Naučiti ih nešto o ekodruštvenom poduzetništvu te o ekologiji. Zašto je važno čuvati naš okoliš te ih upoznati sa lokalnom florom i faunom našeg zavičaja, to jest Prigorja. U sklopu projekta učenici su sami morali s alatima, znači pilom, brusilicom, bušilicom izraditi ove table i oslikati određene biljne i životinjske vrste koje su sami odabrali. Na račun toga mi smo izradili poučnu stazu i ona će sada na kraju projekta ostati kao jedan trajni podsjetnik na projekt i educirat će nove mlade generacije o tome koje biljne i životinjske vrste žive kod nas, zašto su važne i zašto je važno čuvati naš okoliš. Ma bravo, Marita! Sad možeš udahnuti. Sjedi pet. A našoj Lauri su se od svih životinja stable najviše svidjeli krpelji. Pa evo što je o njima naučila. Da su jedan od najviše rasprostranjenih prenosnika bolesti u svijetu. A što ti kažeš, Nina? Ova ploča mi se najviše svidjela, zato ima leptire i masačke, a ovaj leptir se zove monar, a ovaj kupusov bijelac. Ma bravo, bravo, sve si ih zapamtila. Evo, a uspjeli smo čak i leptire snimiti izbliza. Fun fact, iako je istina da neki leptiri žive samo 1 ili 2 dana, ova vrsta ima više vremena za letjeti po našem imanju. Monarh može živjeti čak 6 do 12 mjeseci. Obećao sam vam upoznavanje s našim konjima, pa idemo do njih. Kako je stiglo ljeto, tako su stigle i muhe i komarci. Evo, zato Šugar ima ovu smiješnu masku na licu i zato se svi konji mlate repom cijelo vrijeme. Maro uživa u svojoj ogromnoj porciji sjena, a Sokol u malo manjoj porciji, ipak je na dijeti da bi dobro izgledao na plaži ove sezone. Feniks, Ari i Kalpeš su još uvijek puni posla u jahalištu, svaka čast. I sad u lijevo savijen. I možemo još samo na kraju provjeriti je li Benny bolje raspoložen nego s početka priče. Možda bolje da ga pustimo na miru. I to je to, hvala vam na druženju, baš nam je bilo lijepo skupa danas. Veselimo se sljedećem susretu. Dođite nam opet na imanje udruge Don Quixote u Sesvetama. Vidimo se.